Dobrodošli na moj video. Hvala svima koji me pratite. Danas ću pripremati jedan neobičan, a zdrav kolač bez imalo šećera sa koštunanim voćem, suhim voćem i sjemenkama. Za sve oni koji žele smršati, a vole slatko, za sve bolesni koji vole slatko i za ove ramazanske dane pojete jednu kocku ili jednu ovu bombicu mog slatkiša i zadovoljite dnevne potrebe za energijom, vitaminima i slatkom. U nastavku videa pogledajte kako sam pripremila ovaj kolač na dva načina i dvije različite pripreme. Pa znači, pogledajte potrebno, šta mi je sve ja potrebno. Sam išla, vagala sam, znači 50 grama lješnjaka, 50 grama badema, 50 grama oraha, malo više, znači išla sam suvi šljiva bez košpica, onda smokve, hurme i grožice i ove brusnice. Idemo sada pripremati. Znači, pripremila sam ovdje sjecko. Sada ću sve u ovaj sjecko da stavljam. Se vidim. Evo stavit ću, znači, ali ja ne možem sve stati odmah, pa ću sve pomalo, tako da se izmiješam. Svega pomalo, idemo dvije ture, pa ću tako i raspodijeliti na dva dijela. Ovi moramo odvojiti, košpice. Znači, ovo je tako jednostavno, a tako bude dobro. Također ću staviti i ovih. Evo, pomiješala sam ovako, susam, vareno sjeme, mundevino sjeme, suncokretovo sjeme i čija sjemenke. Znači i njih ću također jednu ovako, evo ovako ću staviti, znači i sada ću da ovo samelim. Sljedeću na isti način. Samo sam zaboravila reći da su šljive bez košpica ovi. Evo vidite kako treba da bude. Znači dodajte šta vam želite još. Ako vidite da vam je potrebno još, evo vidite. Evo, možete bombice praviti. Evo. Znači, ako vam je suho, možete dodati i meda. Možete raditi šta hoćete, ja neću meda stavljati, evo imam med, znači neću ga stavljati. Idem, što sam nanijetla da napravim. Sada idem pripremu na drugi način od istih sastojaka, znači sada idemo, meljemo suhe sastojke, onda idemo dalje. Sada ću dodati ovdje i ove grožice i brusnice. Ovo je sve malo tvrđe, tako da ću sada sve umiješati. Znači ovdje su bademi, lješnjaci, orasi, ove sjemenke, čija sjemenke, lanino sjeme, susam, bundavino sjeme i suncokretovo sjeme. Znači stavila sam grožice i ove brusnice. E sada ću ovo sve da samijem. Uprala sam smokve, suhe šljive i hurme. E sada, znači, suhe šljive su bez košpica, možemo i ovako sitno sve izrezati, pa pomiješati. A može se sve skupa samljeti, znači ja ću pokazati oba dva. Ovako, sitnije. Urme imaju košpice, pa ćemo njih odlajati.
stavim ove bez kušpica. Još ću ovu smoku. Evo, samljela sam. Sad ćemo ovako pomiješati. Pola. I onda sve ćemo... Sve ovako sve sjediniti. Da sam bijelu sklavio ovako, to sve na brzinu. I crnič kladi. I stavim samo vruću vodu, probijem mu i kladim. Evo dok se rastopi sklada, znači ja ću ovo ovako, stavila u ovu bijelicu. Znači, malo teže ide. Se sad zalijepilo. Znači, ovo je napravljeno bez kapi šećera. Znači, ja ovo stavit foliju. Ovo ću malo ukladiti. Idem sada, kako izgleda. Sada ću čokoladu, jer djeca voli sa čokoladom. A ljepši ti. Evo vidite, čokolada se već stopla. Sada ću samo makazama. Uzet ću ovo. Evo, ko što vidite, napravila sam dva ista kolača. Sa dvije različite pripreme. U jedan sam stavila onaj malo više orašnosti prodala djeci i napravila sam bombice. Ovaj, i dekorsala sam i različito. Sad ovaj koji sam dekorsala čitav čokoladom, njega sam izrezala radi da mi ne pucala čokolada i idu na hlađenje. Evo, kada se ohladili, sada pogledajte kako izgledaju. Evo, ovaj sam također pravila, zato je tanji, pravila sam i ove bombice. Znači, isto je sastojaka išlo. Pravila sam bombice i ispala su super. Djeca, radi djeci. Pogledajte kako izgledaju. Ovo ima malo više orašastih plodova. Evo, vidjeli ste kakva izgleda prva tura koju sam pravila. Ona je malo tanja jer sam pravila i bombice. A sada evo gledate drugu turu. Drugu moju slasticu ovu, znači od istih sastojaka, na drugačiji način pravljena, priprema i pravljena na drugačiji način, a sve isti su sastoji, samo nešto je malo više dodato u prvoj turi, malo orašasti prodavajući. Evo, ovaj je, znači, nije dekorsan, znači kako izgleda. Sa čokoladom nije dekorsan, ovaj je dekorsan čokoladom, možete, znači, bombice, možete što želite. Ne morate vagati, po želji i ukusu. Probajte jednom pa vidite šta vam odgovara, šta vam ne odgovara, dodajte, oduzimajte. Napravite po mom receptu, bit ćete prezadovoljni. Evo, vidite kako je ispalo. Ova moja energetska bomba ili slatkiš, vitaminski, vitaminska bomba. Znači, ovdje vitamina, niste ni svjesni koliko je ima. Tako da, ima. Evo, probam ovo sa čokoladom. Ovo će biti idealna kombinacija da se pojede po ova jedna kocka za Ramazan.
Ako vam se sviđa moj video, lajkujte, komentarite, podijelite video, pretplatite se ako već niste, napravite vi ovaj ukusan kolač bez imalo šećera, a slatko. Hvala vam što gledate video do kraja. Lijep pozdrav do narednog videa. Prijatno.